Bog svima, sve vas lijepo pozdravljam. Nadam se da ste dobro i da ste se dobro prilagodili novoj situaciji i online nastavi. Pozivam vas da se uključite u izazov koji sam osmislio za vas, vaše roditelje i djelatnike naše škole. Što je cilj izazova? Cilj izazova je obići cijelu zemaljsku kuglu i to pješice. Krenut ćemo ispred naše škole, proći ćemo kroz mnoge zemlje i gradove i vratiti se natrag pred našu školu. Na vama je samo da se što više krećete u svom stanu, na dvorištu ili negdje drugdje na otvorenom gdje nema puno ljudi. Uz sebe trebate imati mobitel ili neki drugi uređaj koji ima aplikaciju za mjerenje broja koraka. Svakog jutra trebate poslati svoj rezultat predstavniku razreda. Ja ću zbrojiti sve rezultate za cijelu školu i voditi dnevnik puta, kako bismo znali koje zemlje i gradove smo prošli i koliko nam još preostaje za ostvarenje izazova. Na kraju puta proglasit ćemo 3 najbolja razreda sa najviše prijeđenih kilometara. Točno vrijeme početka izazova i više informacija biti će objavljeni na web stranici škole i na Facebooku. Nadam se da ćete se uključiti u što većem broju i da se što prije vidimo u našoj školskoj dvorani. Pozdrav!